Dobar dan svima, jučer smo sazvali ovu press konferenciju kako je neslavno propalo financiranje od 323 milijuna eura iz europskih sredstava za obnovu vodoopskrbne mreže u gradu Zagrebu, koju je Tomašević pompozno najavio kao najveću investiciju u povijesti grada Zagreba, baš u svrhu predizborne kampanje. Naravno, poslije podne po našoj informaciji, tu je informaciju istražio Jutarnji list, kao što ste mogli sinoć pročitati, i to je stavio na svoj portal, pa prema tome ja ću vama kao novinarima i danas ovdje zahvaliti što pratite naš rad i objave recentnih afera i nesposobnosti gradske uprave. Mi ćemo i dalje nastaviti otkrivati sve stvari koje jednostavno nam dođu kao utvrđene nepravilnosti. Valja podsjetiti što se dogodilo u cijelom slučaju, a kasnije ću preći na nešto zbog čega smo sazvali press konferenciju, a to je puno jača tema koja će sasvim sigurno dominirati u javnom gradskom prostoru u sljedećih nekoliko mjeseci, sve do kraja godine. Dakle, 9.1.2024. ministarstvo raspisuje javni poziv za dodjelu sredstava za obnovu javne odvodnje i vodovoda za javne isporučitelje vodnih usluga. Sveukupna cijena te financijske omotnice je 695 milijuna eura, s tim da će se najveći dio tih sredstava potrošiti na projekte koji su stari i u različitim fazama izgradnje od 2014. do 2020. Dakle, ostaje negdje 334 milijuna eura za podijeliti. Tom prilikom ministarstvo javno objavljuje i kriterije i sistem bodovanja i zadnji rok za prijavu je 15. ožujka ove godine. Točno 15. ožujka javlja se vodoopskrba i odvodnja, a točno 15. travnja, dakle mjesec dana kasnije, izlazi lista sa bodovanim subjektima na koje nema vodoopskrbe i odvodnje. Oni čak nisu ni na toj listi. Zašto? Zato jer nisu poslali potpunu dokumentaciju. Dakle, oni su očito, znajući sve to, poslali nepotpunu dokumentaciju i pokazali nesposobnost, a pompozno su u predizbornoj kampanji upravo taj projekt najavili kao grandiozni projekt koji će riješiti sve probleme vodoopskrbe i odvodnje grada Zagreba i kako građani ne moraju brinuti, jer će se eto vodovod i odvodnja dodatno sagraditi u Podstimenu i Brezovici i obnoviti u Zagrebu upravo iz europskih sredstava. Naravno, od europskih sredstava grad Zagreb će temeljem rezultata ovog natječaja dobiti ravno nula. Prema tome, građani grada Zagreba bi trebali biti ti koji će platiti obnovu vodovodne mreže. Kao što znate, oni su to već jednom pokušali kroz povećanje cijene vodnih usluga. Tada su bili spriječeni u tom naumu. Ja sam tražio od bivšeg ministra informaciju koliko je grad Zagreb povukao europskih sredstava u obnovi vodoopskrbne mreže i slovom i brojem to je bilo nula tada i nakon ovog natječaja ostalo je nula sada. Što samo pokazuje da rade iznimnu štetu u ovom trenutku, a šteta se može tek ogledati u ovom što ću vam sljedeće reći. Dakle, ako ste mislili da je ovo najgore, ne, to je samo uvod u informaciju koja slijedi. Informacija koja slijedi je da je upravo ovaj natječaj i ova prijava na ovaj natječaj bio krucijalni argument gradske uprave koji je naveden u odluci od siječnja ove godine da se raskine ugovor s pročistačem. Dakle, nakon 24 godine oni raskidaju ugovor s pročistačem zadnje 4 godine i po tom C7 dodatku ugovora grad Zagreb će morati platiti ogromne milijunske penale. Da bi vidjeli koliko će morati platiti, traže mišljenje od odvjetničkog društva Škurla, Durmiš i Spajić te savjetničkog društva Mazars i Cinoti, koji se ograđuju i kažu da će cijena penala koje će grad Zagreb morat platiti iznositi između 38 i čak 485 milijuna eura. Dakle, skoro pola milijarde eura je moguće da će grad Zagreb platiti penala. Što se događa? Pročelnica Ana Pavičić-Kasilj se ograđuje i kaže da to neće imati nikakav fiskalni učinak na gradski proračun. Kao prvo, to nije istina, to je laž i to je kazneno djelo, jer u srpnju ove godine, temeljem odluke iz siječnja, se raskida koncesija, a u listopadu će grad Zagreb morati platiti penale. Prema tome, temeljem ovog natječaja, koji im je poslužio kao argument da raskinu ugovor iz neznanih razloga, ja ne znam što su motivi za raskidanje ugovora o pročistaču. Što je motiv? Neko će uzeti novac. Ta tvrtka će se više naplatiti nego u sljedeće 4 godine. Dakle, puno je toga sumnjivo. Ja samo mogu pozvati DORH da
i u ovom slučaju istraži slučaj i ispita sve relevantne činjenice, ali ono što se valja za grad Zagreb nije, ne valja se nešto iza brda, valja se atomska bomba koja će zapravo napraviti ne rupu u gradskom proračunu, nego na ovaj način krater. I sad ono što bi bilo fair u cijeloj priči, budući da Tomašević i njegova ekipa iz grada znaju sve ove informacije, praktički da nisu dobili novac na ovom natječaju za vodoopskrbu i odvodnju od 15. travnja, bilo bi fair da su zadnjih mjesec i pol dana upravo obavijestili i vas medije, pred kojima su to pompozno najavili, da će dobiti novac i kako je to milenijski iskorak u obnovi vodoopskrbne mreže u Zagrebu, da su vas obavijestili da od tog projekta jednostavno će biti jedno veliko ništa. Ne, oni su šutili i evo, jučer sam čekao da možda na press konferenciji kaže, jer ta informacija je došla do mene, da se taj projekt neće realizirati, no on je naravno predstavljao potencijale krovova zagrebačkih za iskorištavanje solarne energije. Dakle, još jedan PR projekt u maniri hvalite me usta moja i futur drugi, svega onoga što ćemo u budućnosti napraviti, a realno nisu u stanju napraviti ništa. Dakle, oni su vam to sve mogli reći, a ne od vas raditi budale i na neki način vas izlagati na ovaj način da mi moramo sada, evo, mjesec i pol dana nakon toga razgovarati o onome što je zapravo bio njihov posao, a to je izvijestiti javnost. To pokazuje da među tom ekipom gore nema, nažalost, ni srama ni morala, da su prije svega nesposobni, a s druge strane očito da nisu pošteni, a to pokazuje sve veći broj afera koje se otkriva u gradu Zagrebu.